Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Komunikacija sa dušama preminulih. Komunikacija sa mrtvima. Ne prizivajte sebi zlo. Kakav rizik preuzimate na sebe nastojeći da uspostavite kontakt sa dušama preminulih osoba? Šta morate dati za ono što dobijete? Koji je drugi način saznanja istine o životu poslije smrti? Ljudski istraživački nagon i radoznalost izgleda da ne poznaju granice. Ali umjesto da ljudi, osim nekoliko izuzetaka, istražuju svoju sopstvenu ličnost gdje bi stvarno postepenim duhovnim rastom mogli naći odgovore na sva pitanja, oni se upuštaju u traženje mrtvih i to pomoću spoljnog svijeta u područjima paranormalnog. Razvitak moderne tehnike omogućio je onima koji se interesuju za dug život, radoznalima, da uz vizionarstvo, spiritističke skupove i mnoge druge tehnike da uspostave kontakte sa umrlima i to tako da to mogu čuti i vidjeti svi zainteresirani. Godine 1952. uspjelo je jednom predavaču na Katoličkom univerzitetu u Milanu po prvi put zabilježiti glas jednog umrlog rođaka na magnetofonsku traku. To isto je uspjelo 1959. godine jednom švedskom umjetniku koji je imao namjeru da snimi cvrkut ptica, a kod provjeravanja trake čuo je ljudske glasove. Danas postoji mnogo tih traka kao svojevrstan dokaz komunikacije sa preminulima, ali to nije sve. Već godinama uspijeva i kontakt preko televizijskog prijemnika. Fotografije tih televizijskih snimaka postoje u velikom broju. Po uputstvima umrlih, tehnika primanja vijesti sa drugog svijeta neprestano se usavršava. Za one koji već poznaju drugi svijet, naime, onaj svijet koji slijedi iza ovog zemaljskog, to nisu nikakva senzacionalistička otkrića. Činjenica da se neposredno nakon takozvane smrti život nastavlja u nekoj drugoj ravni i dimenziji morala bi biti svakom čovjeku poznata i kao prava istina utisnuta u svijest svakog pojedinca. Ne bi smjelo biti sumnje da se nastavlja život poslije tjelesne smrti, svejedno u kojem obliku. Zbog oskudnih i siromašnih odgovora, sveštenstva i teologa, hrišćani se obraćaju okultizmu i spiritizmu da bi doznali ono što im njihovi dušebrižnici ne mogu ili ne žele reći, a morali bi znati. A zašto ne mogu reći? Jednostavno zato jer ne znaju. Ne poznaju ili omalovažavaju opasnosti koji su sa tom praksom povezane ili mnogi od njih nisu uvjereni u postojanje drugih svjetova. Zato se ne moramo čuditi što sve više ljudi traži odgovore tamo gdje misli i vjeruje da će ih naći, odnosno uspostavljanjem kontakata sa dušama preminulih uz pomoć raznih tehnika. Ali tom se praksom izlažu opasnosti koja se riječima ne može izreći. Prije svega zato što je svjesno ili nesvjesno neće uočiti ili je svjesno poriču da postoji. Duše koje su spremne uspostaviti kontakt sa ljudima, odnosno trude se da uspostave kontakt, manje više su jako opterećene, što ujedno znači da je njihov duhovni horizont ograničen. One se zadržavaju većim dijelom u njihovim, za nas nevidljivim područjima ovdje na zemlji ili u blizini zemlje. Duše koje su dostigle duhovnu zrelost, koje su se riješile jednog dijela ili većine svojih opterećenja i kroz to postale svjetle, ne uspostavljaju te vrste kontakata sa ljudima, a to pogotovo vrijedi za čista nebeska duhovna tijela. Sve ovo ne znači da nema nikakve komunikacije između Boga i čistog duhovnog svijeta i ljudi. Te komunikacije postoje, i to ne samo u obliku duboke i od srca iskrene molitve kao dijalog sa Bogom, nego i u obliku pravog istinskog proroštva. Bog je govorio u sva vremena, pa tako čini i danas, preko ljudi, nama ljudima. Ove Božje objave, proročanstva, dar milosti Boga živoga svojoj djeci,
nemaju ništa zajedničko sa upravo opisanim kontaktima sa drugim svijetom. Iz objava koje nam Bog u današnje vrijeme daruje preko proročkih usta, posjedujemo nebrojne informacije i to u svim detaljima o onome šta se zapravo događa sa životom poslije smrti. Tačnije, informacije o životu duše kada odloži svoje fizičko zemaljsko tijelo. To znanje koje dolazi iz punoće Duha Božjeg, dakle iz najvišeg izvora koji postoji, svakom čovjeku je na raspolaganju. Ono nudi iskustva i dojmove života iz različitih područja zagrobnog života i razjašnjava nam opasnosti kojima se izlaže onaj koji održava kontakte sa dušama preminulih. Činjenica da postoje snimljeni glasovi i da su postojali i sad postoje različiti istražitelji zagrobnog života i koji još nisu osjetili nikakvu štetu na duši i tijelu, ne protivi se nipošto opominjućem glasu Duha Božjega da ne diramo svijet mrtvih. Opasnosti od zavisnosti. Jedno je u svakom slučaju sigurno. Za uspostavljanje kontakta sa dušama umrlih potrebna je energija. No, tu energiju koja je potrebna za komunikaciju sa drugim svijetom mora neko dati. A ko je taj neko? Svjesno ili slobodno? Gotovo je sigurno, ne daje je niko. Ali energija se oduzima onima koji žele ili već uspostavljaju kontakte, te postaju na taj način svjesno ili nesvjesno njeni davaoci. Jasno je da se ovakvim davanjem energije izlažemo opasnostima koje nas vode ka zavisnosti o onima sa kojima kontaktiramo. Ta zavisnost može konačno na kraju da dovede do prave opsjednutosti. Ovo nije bezazlena igra ili način trošenja slobodnog vremena ili neka rekreacija. Stvar je veoma ozbiljna i tako joj se treba pristupiti. Putem proročke riječi doznaje se mnogo o snazi koju posjeduju naše misli, pa i o tome da je u principu naše ljudsko tijelo zapravo manifestacija naših misli. Naime, da se u tijelu i na tijelu manifestuje sve ono što čovjek misli. Čovjekove misli predstavljaju nepojmljivu snagu. Kao što svemu što se u našem materijalnom svijetu radi i što poprima oblik prethodni misaona akcija, tako se događa i na drugom svijetu. Duše žive u svojim misaonim predstavama. Za njih je ono realno što osjećaju i misle, a to što osjećaju i misle pretvara se, kao u snu, u njihovu stvarnost. Iskustva koja su duše pritom stekle, prije svega iskustvo da se nakon fizičkog života nastavlja život, pokušavaju poneke duše proslijediti ljudima. Obično se to događa u najboljoj namjeri i bez želje da se neko stavi pod njihov uticaj ili da se veže za njih. No, najčešće su te duše i same demonska oruđa, dakle zlih bića, bića tame, negativnih i razarajućih snaga. Demoni, naime, preduzimaju sve da dobiju duhovnu energiju, a ta energija oduzima se onima koji se interesuju ili održavaju kontakte sa astralnim svjetovima. Onaj ko želi da na ovaj način dobije informacije o zagrobnom životu, pa bilo to samo u osjećanjima, mislima i željama, predstavlja na neki način žrtvu onih snaga koje jedva čekaju da dođu do novog dostavljača energije. Šta te snage nude kao protuuslugu za ono što oduzmu ljudima? Nude informacije o duhovnim svjetovima u kojima oni žive i o kojima neispravno misle da su jedini zagrobni svjetovi koji postoje. Različiti stepeni svijesti tih duša te njihove različite sfere iz kojih se javljaju, kao i nejednake kvalitete samih komunikacija sa ljudima, objašnjavaju nam bezbrojne proturječnosti i koje su očite iz dosad poznatih bezbrojnih kontakata. U slučaju opsjednutosti, duše ili demoni provale u čovjeka, obuzmu ga i žive od njega i preko njega. Ali tome prethodi puno štošta. Ponajprije se čovjek otvori astralnim snagama
i to tako da bude znatiželjom tjeran da dobije informacije. Potrebni su mu dokazi i kako bi mogao vjerovati da postoji drugi svijet i život nakon smrti. Dokaze dobiva, ali istovremeno raste i njegova strast za još više znanja o zagrobnom životu. Na taj način se gradi veza između čovjeka i određenih duša, što brzo vodi u zavisnost. U početku profitiraju obje strane. Čovjek dobiva željene informacije, iako su to što je dobio samo zrnca jedne cjelovite istine, a sa druge strane duša ili najčešće iza nje djelujući demon dobijaju energiju. Duše koje su na ovaj način došle do energije pokušat će ponovo da do nje dođu na isti način, jer ova energija je za njih nešto kao životna potreba, budući da njom olakšavaju, iako privremeno, svoju često vrlo neugodnu situaciju. Iz tog vrtloga ili uticaja astralnih snaga često je vrlo teško izaći. Demoni i opterećene duše uoče već samu namjeru onog koji se hoće osloboditi tih veza i onda preduzimaju sve moguće kako bi to spriječili. Iz ovog se vidi kako može biti visoka cijena za ono malo informacija o astralnim svjetovima. Bog nam daje odgovore. Šta doznajemo? Šta to čujemo ili vidimo? Da postoji drugi svijet i da duša živi. Da, na primjer, voljena osoba uopšte nije mrtva i da duša, ako se zadržava još na zemlji ili je u blizini zemlje, izgleda onako kao što je izgledala kad je živjela kao čovjek. Isplati li se opasnost koju se izlažemo kao istraživači drugog svijeta? Isus Hrist je svojim uskrsnućem dao vidljiv znak. On nam tako nije nagovijestio detalje o drugom svijetu kao što to čini danas, jer da je i govorio, tadašnji ljudi ga ne bi razumjeli. Sada ljudi mogu doznati sve o razvoju duše nakon fizičke smrti čovjeka, o njenim područjima materijalnog univerzuma u kojima se zadržava i konačno o njenom povratku Bogu iz kojeg je i proizašla. Ko hoće, može te informacije prihvatiti, ali svako ima slobodnu volju da to prihvati ili odbaci. Također, svako ima slobodnu volju da pomoću tehnike ili na koji drugi način pokuša dobiti dokaze o životu nakon smrti. Ipak, posljedice takvog djelovanja mora snositi sam i to kao dio od Boga datog dara naše slobodne volje. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.